Okay, došli smo do kraja blaženstva ovog ciklusa, blagoprogonjenima. I prvo blaženstvo i zadnje su skoro identični po nagradi. Njihovo je kraljevstvo nebesko. I to je jedan tipičan židovski semitski način govora. Ako čitate psalme, vidjet ćete da prvi redak i zadnji redak su skoro identične. I tako Isus kao tipičan židov, kad je izgovorio blaženstva, počinje kako završava, odnosno završava kako počinje. Ali ima jedan, evo, posebnost, nije identično kao blagosiromasima duhom, ali je vrlo slično. I palo mi je na pamet, kad gledamo blaženstva, nekako pokušajte shvatiti da kad gledamo raspelo, znaš, možemo kružiti oko raspela, gledati iz ovog vida, pa odavde, pa odavde, pa odavde i tako. I kružiti okolo. Blaženstva su 8 različita pogleda na Krista Isusa raspetog. 8 različita pogleda, iz 8 različita kuta gledanja. Ali u stvari, sve se može svesti na jedno. Blago siromasima duhom, odnosno blago progonjenima. Vidit ćete kako je to slično. I nastojao sam za svako blaženstvo objasniti tu različitu nijansu, odnosno različitog kuta gledanja istog Isusa. Dakle, to su blaženstva. I kako katekizam vrlo jasno govori, kad čitaš blaženstvo, odnosno kad to živiš, kad to promatraš, gledaš Isusovo lice. Okay? Zato ova stranica Svetog pisma, Matej 5, 1 do 12, je evanđelje u cijelome. Evo, u svemu. U svemu. I stojim uz ono što sam rekao na početku, da blaženstva su najvažnije što je Isus ikad rekao. Ikad rekao. Mislim, evo, večeras na misi smo čuli prekrasnu prispodobu, ono, sijač, sije i tako dalje. Mislim, sve je to dobro. Ali postoji jedna hijerarhija vrijednosti stvari koje Isus rekao i ovo stoji kao najvrijednije. Okay, neiscrpno je. Isus tu otkriva svoju osobu, svoju dušu. Jednostavno, ali i teško. Vrlo teško. Ideale, ono, čak kad malo promatraš i sa, ajme, pa nije valjda, ono, too much, previše. I brzo shvatiš da kršćanstvo nije popis zapovjedi, popis pravila. Znaš, kad ideš na faks ili kad se učlaniš neki klub, dobiješ pravila ponašanja, šta ja znam. I bitno da izvršiš to i to i to. Kršćanstvo nije tako. Mnogi ljudi bi voljeli, to je puno lakše. I jako je teško uklopiti neka pitanja, Tondamire, dokle je grijeh, dokle smijem ići, a blaženstvo traži sve. Znaš, kad te neko pita, dokle smijem ići, znaš, evo, to je grijeh, to je granica, ona, svi bi voli hodati, ono, opa, znaš, opa, još malo, evo ga, okej. Okay. Ali mnogi se odnosi prema kršćanskom životu na takav način, dokle smijem ići, to je krivo postavljeno pitanje. Blaženstva su ono odgovor na pitanje koje bi trebali pitati, gospodine, šta još mogu učiniti? Ja želim biti savršen. E, to je to. To je to. Ok, dakle, ajmo malo ući u ovo. Ali ću jedan uvod napraviti u ovo. Mislim, jer ovo je zadnja riječ blaženstva, jel? Blagoprogonima. I ako stvarno razmišljamo normalno, u ovom svijetu. Isus je ovo rekao ljudima koji su u svijetu, koji su živjeli u svijetu, koji su nakon propovjed išli natrag ribariti, sijati, raditi, nemam pojma. I govori nama danas, ok, vi večeras idete doma, svak će se sutra probuditi, ne znam koliko sati i ne znam čime se bavite, ali svi živite i treba valja ovo staviti u praksi. Ok? I ako malo razmišljamo o svemu što sam rekao, kad kažemo, ako si ti siromašan u duhu, sjetite se šta je ono značilo. Ako si ti takav, da samo ti treba Boga, samo tražiš Boga, da ti si svjestan svog
siromaštva, da si ti nitko i ništa pred Bogom. I ako ti tako živiš, ti će biti progonjen. Ako ti dođeš među ljude, dok ljudi grče ovo, traže ovo, i ti bit ćeš fanatik, luđak i tako dalje. Zato su htjeli svetog Franju zatvoriti. Zato su Don Boska htjeli staviti u ludnicu. Zato su skoro svakog sveca proganjali. Zašto? Jer su bili siromašni u duhu. Oni su bili takvi gdje su oni priznali da ovo zemaljsko je ništa spram Boga i tako su živjeli. Siromašan u duhu. Sjetite se ono, ona grčka riječ ptokos, gdje siromaš, ono ptokos, ono glagol, jest on kleči ovako, evo ovako, ovako, evo ovako, ovako. Pred Bogom. U sve ovo što je lijepo i sjajno, samo to je siromaki duh. Ako si takav, bit ćeš progonjen. Nadalje, ako si ti ožalošćen zbog grijeha vlastitog i zbog zla u svijetu, i te kako ćeš biti progonjen. Ljudi koji su ožalošćeni zbog grijeha tako uznemiruju druge koji nisu ožalošćeni zbog svog grijeha, jer ti ga podsjećaš da bi trebao biti ožalošćen zbog grijeha, on te goni, on te ganja, on ne želi te vidjeti. Ja sjećam kad sam se obratio, ona prva faza, ono, Bože draga, kad se sjetim, od 16. do 18. možeš misliti mene, obraćenik. I ovako riječit i glagoljiv kakav jesam, ja sam ono, nisam znao svoj jezik nekad, ono, usta začepit, pa bi ja otvoreno govorio. Ja sam imao slučajeve gdje su mi ljudi, gdje sam uznemiravao ljude i predamno, o, ne smijemo psovat, tu je Damir. On je sad obraćen. O, ne smijemo sad joint pušiti zato što je tu Damir. Ili, ono, sjedimo u neće pa ćemo preko njega, znaš. No, tako. Pa i takve stvari sam doživljavao. Lagano ismijavanje. Zato što imao sam stav i moj stav je smetao nekima. Bićeš progonjen, apsolutno. Ako ti je žao zbog zla u svijetu i zbog grijeha, ne samo zla ono što je očito svima, nego zla koji čak svijet ne priznaje kao zlo, ti ćeš biti progonjen. Ako si ti krotak, ako ti svjedočiš ovom svijetu da nije dobro baš živjeti po instinktu i prepustiti se svojim strastima, i ako si ti discipliniran, koliko nam smetaju štreberi? Mi zovemo štreberi, to je ružna riječ. Ono, znaš neko ko uvijek uči, onda ti ne učiš, vidiš kako on uči, onda ga stigmatizira, o, ti si štreber. A ono, uči. Ja sjećam, ja sam počeo učiti na četvrtoj godini Bogu, ok, to nije dobro, ok. Mislim, Bogu hvala, bio sam ono dosta pametan, pa na sad sam pamtio stvari, ali ja, ajde, drugi semestar, treća godina sam počeo učiti. Da sam baš počeo čitati svu literaturu. Ja sjećam, moji kolege su me ismijavali. Ok, imamo skripte. Imamo skraćene skripte, skraćene. Ali ja rekao, ne, ja želim cijelu encikliku pročitati. Najveći problem sam doživljavao od bogoslova. Ono, kaj ti, ono, ti sad pametan. E, zašto je to krotkost? Jer ja ukrotim svoje nagone i strasti koje nisu loši u sebi i usmjeravam prema nečemu nekoga, Isusa. Ja sjećam, mi se ovo je ručno za reći, ali istina, na bogoslovi uđeš u kapelicu izvan molitvenog, mi imamo časove kad molimo, o, pobožnjak, vidi njega, on je u kapelici. Progon. Mislim, to nije ništa od progona. Ali čim ti ukrotiš, bićeš progonjen. Koliko problem imaju muškarci koji rade u bankama, u firmama i poslo imamo. Evo, ja sam znao jednoga prijatelja, radio jednu polikliniku i ono, svi su rastavljeni i nakon posla idu, happy hour, popit. A on ima dijete doma. On ima ženu doma. I on kaže, ne mogu, ima svaki dan žena i dijete. Znaš kako je uznimravao te ljude? Progon, pravi progon, da bi se dogodilo nakon mjesec dana, otpustili su ga. Uznemiravo je, too much.
Oni pričaju o grozotama, ovim, ono što, ko je s kim, kako, ovo, ono, a on nije takav bio. Zato što ukroti, jel on želi ići na piće nekad i ostati? Da, ali ne može. Pa ima snagu reći ne. E, a onaj nema, ne može reći ne, on ne može ukroti svoj nagan, on uvijek mora reći da, a zapravo njegov da ništa ne znači, ovaj mu smeta progon. Bićeš progonjen ako si krotak. Ako ti samo tražiš Boga i samo tražiš istinu, pravednost, ako ti samo gladuješ i žeđaš za Boga, za istinom, ti ćeš biti luđak. Za čim ovaj svijet hrli? Mislim, umjesto da se smijemo, ja neću nikad zaboraviti prije Božić, mislim, ja nisam ni znao ono, za ono, ono, ja ne mogu se sjetiti više kako se ona linija zove, ona moda, ona marka nekog Francuza u HM, u DM, ne znam kako, HM je, na Svjetnom trgu, ja imam pojma čovječ. HM čini mi se, da. Znam da su dva slova u pitanju. I čekali su djevojke, dečki, jeste vi to vidjeli? Trgovina se mora otvoriti. Cure, ja nisam mogao vjerovat. To je stampedo. Pazite, ja, bila je neka, odite na YouTube, pogledajte to večeras. Samo stavite Cvjetni trg HM djevojke i naći ćeš. Ok? To je, ja svako malo kad sam u neku, de, ono, neko, neki bed, neki mra, ja to stavim, ja se smijem. Meni bude smiješno, ajme, meni, kako je to dobro, ej. Samo se smiješ. Cure hrle unutra, trče i grabe odjeću i ne gleda broj. I jedno je nešto ispalo, ova jedna pokupite. Šta je ovo čovječe? To je nevjerovatno. E, oni su gladne i žedne za nečim. Mi svi smo mi gladni za nečim. I zanimljivo, nitko nije to stavio pitu. To je normalno, to je okej. Okay. Ali, kad bi netko ujutru poput Dominika Savio, sveti Dominik Savio, kaže, crkva se otvara u 6 sutra, 5 sati ujutru kleči pred crkvenim vratima. A zamislite da to neko radi. Luđak, fanatik. Ali znaš šta? To bi bilo normalno zapravo. Da hrlimo Bogu, da tražimo Boga. Ako ti to radiš, bit ćeš progojen, bit ćeš prikazan kao fanatik. Biš progonjen 100% ako gladuješ za istinu i za pravednost. Blago gladnima i žednima pravednosti. Nadalje, ti ako imaš čisto srce, ako su tvoje nakane ispravne, jako ćeš teško se zaposliti i jako ćeš teško ostati na posao. Nažalost. Jer si preiskren, preotvoren, prečist. Ili će te neko zdrobiti. To je žalosna istina. Zar nije to tako? Kako svijet nas uči da kažemo jedno, mislimo drugo i radimo treće. Svi smo majstori u tome. A viš Isus je rekao, blago čistima srce. Oni će Boga gledati. Vidite, dijete ne zna lagati. Mi znamo lagati. Mi znamo skrivati svoje nakane. I vi vidite kako ovo je realno. Bićeš progonjen 100%. Apsolutno. I ako si milosrdan, također ću biti progonjen. Mislim, možda će neko reći ne, a postoji nemilosrdno milosrđe. Znači, to je ono kad samo obaviš javno. Znači, kad javne osobe, političari, športaši, ovi javne osobe čine dobro, kamera ih prati i tako dalje, oni su pohvaljeni. Ali kad se neko totalno predaje tome i kad ti iskazuješ milosrđe, svijet koji to ne razumije će tebe progoniti. I, o, blagomirotvorcima, ja... Blagomirotvorcima. Vidite, ako ti uvijek nastojiš graditi mir, nećeš sigurno imati mir. A mir u smislu ispravne odnose, ne lažni mir,
Ne ono što je Jeremija rekao, svi viču mir, mira, a mira nema. To je Jeremija rekao, to je ista su vremena, nije se ništa promijenilo. Dakle, blago progonjenima. Zato ovo zadnje blaženstvo je zapravo sažetak svega. Sažetak svega. Ja ću pročitati blaženstvo onako kako stoji u evanđelju Matej 5, 10 do 12. I čak dva retka, ovo drugo su samo jedan retak. Ok, slušajte. Blago progonjen zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogorde i prognanju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Ta progonili su tako proroke prije vas. Kao što ste mogli skužiti, ovo je najveći paradoks. Za sva druga blaženstva, ajde, kad sam ja tumačio grčku riječ, evo, blago žalošnjima, na primjer, svijet može čak razumjeti blago onome, kako je dobar onaj koji može tugovat s drugim koji tuguje. Blago žalošnjima, ajde, neki smis, ajde. Čak u svjetskom, sekularnom pogledu ima neko, ovo nema smisla. Ovo stvarno nema smisla. Ovo je paradoks nad svim paradoksima. Okay. Nitko ne želi biti progonjen, uključujući ja. Ja nekad strepim šta će osvanit sutra na internetu o meni. Zadnje vrijeme je okej sve. Jedno vrijeme ajme meni. I samo dobijem poruku. Damire, uz tebe smo. I rekao, o. Ja, čim ja dobijem ujutru, ono, Damire, uz tebe smo, ne boj se. Ništa im ne vjerujem. I rekao, ajme meni. Okej. Okay. Nije zgodno kad te neko proganja. Nije zgodno kad neko blati tvoje ime. Mislim, nije dobro. Nije zgodno. Pa onda svi znamo nekako neku granicu. I to je to. A vidite, dva su razloga progona. Kako god Isus kaže ovdje. Dakle, ajmo, iću redom. Ja idem ispred sebe, prosti. Prvo, kad je Isus ovo govorio, on je bio progonjen. Kad je Matej ovo pisao, crkva je bila progonjena. Dakle, ovo nas prati 2000 godine. Progon jest upisan u naš DNA, okay? U naš genetski kod. Ti kad si kršćan, okay, i milost je ušla u tebi, okay, u naš kod genetski, kršćanski, kad je upisano progonstvo. Okay? Osim ako neće živjeti ono sad što ću ja reći što evanđelje piše. Ali znaš šta je zanimljivo? Zašto su kršćani posebno progonjeni? Ima puno ljudi koji su progonjeni. Ali znaš šta ću vam reći? Kršćani su progonjeni na poseban način. I to se najbolje vidi u Rimsko carstvo. Najbolje. Jer nasuprot ono što vi mislite, Rimsko carstvo je bilo vrlo liberalno, tolerantno društvo. Nešto poput Evropske unije. Identično. A znate zašto? Jer je bilo puno naroda, puno sekti, puno religije, masu. Tada ateizam nije postojao. Apsolutno nije. Ateizam je nova pojava zapravo. Vrli mali postotak ljudi su ateisti danas. Dakle, masu sekti, vjera, religije, bogova. Mislim, dovoljno što arheolozi otkrivaju ono ti senatori koji su živjeli, imali su tvoje vrteve. Znali su naći po 100 kipova bogovara i čak Isusa su našli kod jednoga. Zašto ne? Ali zašto su samo proganjali kršćani? To je istina. Ok, Rimljani su razapinjali puno ljudi. Ako si ti okrežio zakon, oni te ubiju. Ok, ali kao skupina, a priori, su proganjali kršćane posebno. Zašto? Jer kad gledamo povijest Rimskog carstva, to je bilo ogromno. Od Britanije do Bliskog istoka, od sjeverne Njemačke do sjeverne Afrike. Ok, to je ogromno. I carovi su pokušali ujediniti carstvo. Pa su oni znali to činiti na najbolji način. Silom, ali također kulturom, odnosno jednom vjerom. Kultom. Kult cara. U ranoj fazi Rimskog carstva klanili se duhu grada Rima. I ljudi nisu imali s tim problem, jer ti Rimljani su radili akvadukte, ceste, koliko toliko je bila neka sigurnost, Pax Romana i tako dalje. Međutim, s vremenom, taj duh Rima se utjelovio u osobu cara. I tako, negdje
ne znam koje stoljeće prije Kriste, već su se počeli klanjati caru. Car je Bog. Kirios, kažu oni, gospodin. Cezar je Kirios. Kao, car je, je gospodin. I car i rimsko carstvo, oni nisu imali ništa protiv tvog Boga, ali si morao priznati cara kao Boga. He, pojavi se jedna sekta, mislim kako su oni smatrali kršćan kao sekta, koji su rekli, ne, Isus je jedini svet, jedini gospodin. O-o, probleme su nastale onda. Ne bi, nisu i kršćani, nisu Rimljani proganjali kršćane zato što su mislili da je Isus Bog, ne. Nego zato što su oni mislili da je on jedini Bog. Zato su ih proganjali. Oni su čak imali ono rimsko carstvo, oni su tražili da dođeš jedan put godišnje pred konzulom ili ne znam već, i ti si morao paliti tamjan pred kipom cara. I nakon što si to napravio, dobiješ jedan dokument, jednu potvrdu, koja se zove libelus, koje potvrđuje da si ti to napravio. I nema šanse da kršćani to napravi. E, zato su masovno počeli ubijati kršćane. Jer su imali stav. Vidite šta se dogodi kad pretvorimo toleranciju u dogmu, kao što se događa u Evropskoj uniji, u zapadnom svijetu, pa i u Hrvatskoj donekle. Sve je okej kad ti kažeš da smo jedan od vjera i da mi vjerujemo u jedno od bogova. Ali čim ti kažeš da je on jedini Bog, jedini svijet, jedina gospodin, imat ćeš velikih problema. Jer to je šamar onome drugome. Jer onaj drugi, na jedan put, o, čekaj, ti kažeš da je tvoj jedini Bog, a šta je sa moje? Ja kažem, who cares? Ja, mene ne zanima, ja samo kažem da je moj jedini Bog. E, ovaj se onda ovaj je uznemiren. I to se zove progon. I zato ja ne volim kad ja čujem stvari kao sve su crkve, sve su vjere iste, nisu iste. Nisu iste. Šta ti misliš da Isus prolio krv zato što je sve isto? Pa dajte, ljudi moji, nemojte, molim vas, omalovažavati našu crkvu i krv Isusa Krista. Ja poštivam one. Ima fine stvari kod njih, ali on je jedini Bog, jedini svet. Možda ste primijetili da to zvuči slično pjesmi slave u svetoj misi. Slava Bogu na visini i na zemlji, mir ljudima, dobre volje, hvalimo te, blagoslovljamo. I onda malo dalje, jer ti si jedini svet, ti si jedini gospodin, ti si jedini svevišnji. Znate, ta pjesma u prvom stoljeću, to je drevna pjesma, himna, prvog stoljeća, drugog stoljeća. Pa ljudi su umirali radi te pjesme. Zato, dragi vi koji pjevate u zboru, nemojte mijenjati riječi te pjesme, ok? Mislim, ono, prije 1800 godina ljudi su umirali radi te pjesme i mi ono ćemo baciti neku pjesmu, ono, dajemo ti hvalu, čast i slavu. Ono, svi slavimo, svi slavimo. Mislim, to su super pjesme, ali ne tada. Tada moramo poštivati liturgiju i pjevati tu pjesmu riječ za riječom, jer su ljudi umirali radi te pjesme. Ok? Ok, to je rimsko carstvo, zato su oni proganjali. Ok, sad, po ovom blaženstvu imamo dva razloga progona. Zbog pravednosti i zbog imena njegovog, ok? Dva razloga. Zato, na neki način, Gandhi je progonjen zbog pravednosti. Što je, je. A nije bio kršćan. Dakle, imamo cijeli niz svetaca koji su bili progonjeni ne toliko izričito zato što su bili kršćani. Dakle, mala Marija Goreti, sveta, onaj lik nije nju izbo zato što je ona izričito vjerovala Krista, nego zato što zbog nakane i zbog vjere u Krista ona nije htjela dati svoju čistoću. Ona je umrla zbog pravednosti, zbog istine. Dakle, Marija Goreti kao 15-godišnjakinja, nadahnuta evanđeljem, nije htjela, radije bi umrla nego da povrijedi njezinu čistoću, pa je ovaj lik nju izbo. Ona je zbog pravednosti. Oscar Romero je upucan ne toliko zato što je bio katolički biskup, samo zato, nego zato što je on branio malog čovjeka. A on je branio malog čovjeka zato što evanđelje to nalaže, pa su ga ubili. Zato on je mučenik zbog pravednosti.
Alojzije Stepinac nije otrovan u komunističkom zatvoru Jugoslaviji samo zato što je bio biskup, nego zato što nije htio podleći, odnosno prihvatiti da će se odvojiti od Rima, od pape, od crkve. On je zbog pravednosti. Ali on je to činio zato što je to Isus učio. Maksimilijan Kolbe. Nisu ga nacisti stavili u čeli i stavili mu injekciju da ga ubiju samo zato što je bio Franjevac svećenik. Nego zato što je on predao svoj život za nekoga koji je trebao umrijeti. On je rekao, ne on, nego ja. Dakle, on je za svoje bližnje, on je zbog pravednosti. Ali njegovo svećenstvo i kršćanstvo ga je nadahnulo na to. Dakle, to je zbog pravednosti. A imamo oni koji su zbog njegovog imena, doslovce. Jesi li kršćan? Jesam. Pff, metak u čelo. To smo vidjeli prije par tjedana u Oregon, na sveučilišnom kampusu. Neki lik ušao, naoružan, postrojio cijeli jedan, mislim, bio je jedan sat, ušao je, bilo 20 ljudi. Jel vjeruješ u Isusa Krista? Da, metak u čelo. Jel vjeruješ u Isusa Krista? Ne, ništa. Jel vjeruješ u Isusa Krista? Da, metak u čelo. Oni su zbog imena. Zbog pravednosti i zbog imena. Najvjerovatnije, ali ne znam kako stvari stoje u Hrvatskoj, najvjerojatnije neće neko biti progonjen zbog imena njegovog. Samo zato što je kršćan. Možda i hoće. A najvjerojatnije ćemo zbog pravednosti. Ako ćemo braniti pravednosti? Ako ćemo ga braniti? A vidite, a zašto je svijet takav? Zašto svijet to radi? Zašto ljudi trpe zbog pravednosti? Martin Luther King je mučenik zbog pravednosti. Vidio je segregaciju, vidio je rasizam i rekao je, mislim, on je bio kao pastor evangelički, on je bio baptistički zapravo, bio nadahnut i rekao po evanđelju, ovo krši dostojanstvo ljudske osobe kako je opisano u evanđelju u Svetom pismu i on je zbog pravednosti. Oni ga nisu ubili zato što je pastor, nego zato što je se borio za pravednost, za istinu. Ok, htio sam malo razlikovati to. A vidite, zašto svijet to radi? Mislim, joj, di bi ovaj citat? Čekaj malo. Jadna mu repa, di ovaj citat? Evo ga. Kaže ovako, kad biste bili od svijeta, svijet bi svoje ljubio, no budući da niste od svijeta, nego sam vas ja izabrao iz svijeta, zbog toga vas svijet mrzi. Ako su mene progonili, i vas će progoniti. Dakle, jer kršćanin ne bi trebao biti od svijeta. Mi bi trebali biti od neba, od Boga, od Krista. A na dan krštenje dobio si jednu božansku infuziju. Okay? Božansku infuziju. I kao takav, mi smo od Boga. A kad budeš ti u svijetu, a nisi od svijeta, imat ćeš probleme. Okay? Jer vidite, ovaj svijet može probaviti sve. Sve što je ljudsko-zemaljsko. I zanimljivo, čitaš neke portale ovih dana, što je luđe, to je zanimljivije ljudima, ono, šta ja znam, čitao sam neki dan na nekom portalu, mislim da je neka, za jedno 50 ljudi se spavala, jel? I sad, to je kao svijetu zanimljivo. Onda čitaš kako za sve neke perverzije, i to je sve, zato što je to od svijeta. I svijet će čak to, ono, super. A vidite, evanđelje nije od svijeta. I svijet može napraviti dvije stvari sa evanđeljem. Ili progoniti, ili ispovraćati. Okay. Poprostite na izraz. Koristim analogiju probavu. Svijet ne može probaviti evanđelje, nema šanse. Nema šanse. Ako ćeš ga živjeti. Ja ne znam, jel itko ima ovisnika u obitelji? U rodbini. To je jako ružno. Ovisno o drogi, kocki, pornografiji, bilo što. Ovisnik je ovisnik. To je jako ružno. Znači, ja sam imao u rodbini dvojicu. Evo, u mojoj rodbini. I oba dvojicu, jednoga smo mi skupno suočili. Znate, to se zove confrontation. To su američke fore.
I mi ga zasjedimo, ej, idemo na piće, čekaj mi ga su kanan, ej, super, super, super. U jednom trenutku imam ti nešto da reći. Imam sve muka. Ok, to je jako neugodno. Ljudi koji ga vole, kojima stalo do njega, skupimo se i suočimo ga sa istinom. Prijatelju, imaš problem. Mi te toliko volimo da te ne možemo gledat. Mi ti želimo pomoć. Znate koja je bio njegova reakcija? Agresija. On je to doživio kao napad. On je počeo nas napadat. Da smo mi dvolični. Da smo mi ovakvi. Da smo mi onakvi. Prvo je rekao, nije to tako, vi ste budale. Vi ste luđaci. Vi nemate pojma. I to je vrlo brzo se pretvorilo u svađu. Čak agresija. Ono, udaranje stol i digo se, stol za njim, ono, čaše pada i išao van. On je doživio to kao progon. I njegov odgovor na to je bio progon i optužbe. Jako je teško se suočiti sa istinom. Jako. Zato će crkva uvijek biti progonjena. Jer crkva svijetu govori da smo ovisnici, da smo zaraženi i da smo bolesni. I ko voli čuti takve stvari? Tko voli čuti da si ti ovisnik, da si bolestan, da si zaražen nečim? Naravno, pričamo o duhovnom svijetu ovdje. I zato ljudi ne mogu smisliti crkvu. Zato ljudi postanu agresivni. Dovoljno je gledati u zadnje vrijeme katolici koji svjedoče samo sa znakom taj brak muško i žensko. Da vi vidite reakcije. To je takvo nasilje. Vidite, proroci su navještali obraćenje, a Isus je propovijedao spasenje. Zato su ubili sve proroke prije. Kad ti neko kaže da se moraš obratiti, on će te ubiti. Možda i hoće. A zato su svi proroci u Starom Zavetu nastradili. Svi. Zato što su imali nešto nezgodno za reći. Nitko ne voli čut nešto nezgodno za reći. Svi želimo the nice Jesus. Ono, ona pjesma, super je pjesma, ali uklapa. Kakav prijatelj je Isus. to je prva pričasnička i treba biti ta prva pričast, okay? Ali ono, to ti je to. The nice Jesus. Onako, tvoj prijatelj. I zato svijet pokušava uljepšati Isusa. Svijet pokušava ga zasladiti malo. Jer ona je, barem tad je lakše progutati. Najnovi primjer, mislim, nije čudno. Naišao sam na pjesmu od ovo, mislim, ja uopće nisam znao za taj bend, TBF, ja, Splita, neki reperi. Ja. Napisali su pjesmu i to nije ono baš, ne znam kad je ta pjesma izišla, ali sam ovih dana vidio na internetu, zove se Krist, s najnovijeg albuma. Poslušajte pjesmu. I čitao sam, malo sam išao istraživati i ja bio živcem, nisam mogao naći riječ nigdje na internet, pa sam morao slušati više puta, pa sam traume dobio danas. Počeo one pokrete, prirodne pokrete, onak. Čitao sam intervju sa onim koji je napisao pjesmu i kaže on ovako, kaže, moj osoban stav o Isusu je isključivo pozitivan. Njegova životna dramaturgija je inspirativna. Na stranu to je li Isus uopće bio povijesna osoba. Ali sasvim je jasno da je on u sebi gaju neke ideje istinskog ljevičara. Da. Ono, Vesna Pusić, tako. Da. SDP, HNS, tako on bi bio sigurno član ove partije i tako. Tu nema neke velike... Slušaj, on sad govori o svojoj pjesmi. Slušajte, on govori sad o svojoj pjesmi. On kaže, tu nema neke velike priče, niti poruke. A ja sam mu htio reći, ma nemoj.
Kaže on ovako, bilo je dovoljno ideje da mi se Isus Krist pojavio u sobi. Također nije niti ruganje. I nije, stvarno nije ruganje. To je na kraju ispao eksperiment u kojem ima i mog osobnog viđenja Isusa, osobnog viđenja Isusa, Isusove poruke ljubavi, mira i tolerancije i stavljanje te poruke izvan konteksta crkve koja na nju nepravedno i strogo drži monopol. Buhuhu. Kaže on, Nietzsche naziva Isusa sveti anarhista. I to je najbliže mom doživljaju Krista. Na stranu bezgrešno začeće, on je kuži da se bezgrešno začeće tiče Marije, ne Isusa, Bože, dragi. Baš si pametan, pajda. Ok, ajde, pretpostavi da je on mislio da je Isus začet po Duhu Svetom. Jo? Ajde. Na stranu da je Isus začet po Duhu Svetom i sva njegova čuda, Isus je bio protiv svake svjetovne vlasti i na strani malog čovjeka bez obzira na naciju i vjeru, legenda i kralj. Okay. Sim, ovo je pošten čovjek zapravo. Ne pošten čovjek. On želi svog Isusa. My personal Jesus. A ovaj lik ne kuži da je Isus neke stvari rekao. I ovakvi ljudi nisu razapeti od države. Da je Isus ovakav bio, on ne bi bio razapet. Nema šanse, on bi bio nice guy. Ko bi razapeo nice guy? Ko bi ga razapeo? Znaš koga razapi? Znaš ko bude razapet? Kriminalac i prorok. I zato Kalvarija je savršena slika. Dva kriminalca i Bog. Ovo što je ovaj napisao, uopće nije imao intelektualno poštenje da suoči s činjenicom da ovaj nice guy, legenda i kralj, je razapet. A zašto je razapet? Zašto što je bio istinski ljevičar. Da. Zato što je imao poruku ljubavi, mir i tolerancije. Da, zato je razapet. Sigurno. Pa ja kad čujem ovo bljuvanje od ovih nekih stranaka i naših političari, pa to je to. Ljubav, mir, tolerancija. A vidite, Isus je razapet. Zato što je on rekao nezgodne stvari. Ja sam put, istina i život. On nije rekao ja sam jedan od putova. Ja sam put, istina i život. Ko ne jede moje tijelo i ne pije moju krv, neće imati život u sebi. Ko se ne krsti, neće baštiniti krv. Mislim, čekaj Isuse, zaista vam kažem, u onaj dan bit će škrgut zubi i dijelit će se na lijevo i na desno i ovce i mislim, Isuse, tu mač, čekaj, stani malo. Zato su ga razapeli, zato je bio progonjen, zato što je on izazvao da ti biraš, jesi ili nisi, točka. Zato je bio progonjen. A ne zato što je on bio istinski ljevičar. To je baš dobro. Ja, baš je ovaj lik, zanimljiv. Legenda i kralj. I on je zapalio i joint s Isusom. Ovaj lik, u pjesmi, oni su zapalili joint. Isus je s njim zapalio joint. Dakle, to je njegov personal Jesus. Jel? Ovaj lik ne kuži da je Isus rekao kako na nebu, tako i na zemlji, budi volja moja. Ovaj je rekao kako na zemlji, tako na nebu. Jel? Ovaj. Zato nemojte zasladiti Isusa. Nemojte ga zasladiti. Moramo ga slijediti. Moramo ga slijediti. Ok, kakav progon? Zanimljivo. Što je okrutnije društvo, progon će biti okrutniji. Okay? Bliski istok. Razapinjanju ljude, odrubljuju glave, kolju i tako dalje. A što je razvijenije društvo, ja ne volim taj izraz razvijeni, ajde, zapadnije, ne znam šta bi rekao, progon je puno, puno sakriveni i puno čudni. Zašto je to tako? Knjiga Otkrivenja, 13. glava. Čitajte 13. glavu, 1 do 14, 15. Tamo piše o zvijerima. Ima jedan zvijer koji dolazi iz zemlje i jedan zvijer koji dolazi iz zemlje, iz mora. Ok? Mislim, crkva ima vrlo jasno tumačenje knjige Otkrivenja. E, to je bila dobra tema da imam, a? Knjiga Otkrivenja, od redak do redak. To je bilo super.
Uglavnom, kaže, iz mora zvijer izlazi i zvijer izlazi iz, uzlazi iz zemlje. Ok, šta je to značilo u ono vrijeme? Ali to nije samo napisano za ono vrijeme, to je napisano za ovo vrijeme. Šta znači zvijer iz zemlje, iz mora? Prvo, zvijer koji izlazi iz mora predstavlja politički progon. Ubijanje, zatvaranje, konclogor. Zašto iz zemlje? Jer kad god bi neko napao Izrael, uvijek bi došli zapravo iz mora. Zato su, to je bio Babilonci, Perzijanci, Egipćani, Amalečani, ovi oni. Svi su došli s mora, to je politička strana, bezbožna moć, odnosno bezbožna vlast koja proganja krvavo. Okay. A šta znači iz zemlje? Ovo je opasno. Druga zvijer koja dolazi iz zemlje predstavlja progon gdje su kršćani marginalizirani, ismijavani, ušutkani. Vidite, Biblija je to predvidla u ono vrijeme. To je progon unutar kulture. Mislim, ljudi, malo čitajte znakove. Pogledajte šta se događa. Samo na koliko je buka podignuta radi novog ministra kulture. A zbog čega? Zato što će ovaj zatvoriti pipu. A da onda ovi neće moći više proganjati hrvatsko društvo. I trovati hrvatsko društvo sa svojom opakom kulturom. Ali ako gledate sve napade na ovog ministra, koji padao je musliman, mislim, musliman je, ja sam išao istraživati to, ništa, nikakvog temelja, nego su bijesni. A kako se napada putem kulture? Otrovne ideje, sablaz, nemoral. Što mene tiče, ovo je perfidnije i opasnije od ovo drugo. Ovi, barem ovi kršćani na istoku, oni znaju na čemu si. Onaj me žele razapet, ok, ajde, zbog imena njegovog. A ovdje? Kultura. Finjake. Svi neki intelektualci. Društvo hrvatskih pisaca. Sad su oni pametni od mene i od moje bake, čovječe. I od naših baka. Baš su kulturni. Jel? Nemojte dopustiti. I ne smijemo past na te stvari. Sad sam uzeo ovaj jedan primjer, ali to se stalno događa, posebno na područje kulture. I to je druga zvijer koja uzlazi iz zemlje. Tako piše u Svetom pismu. I kaže ovdje, znaš šta će reći ovdje? Kaže, čitiram pismo, prisiljava zemlju i sve pozemljare da se poklone zvijeri. Pa to je idolopoklonstvo, čovječe. Kroz film, književnost, kroz video spotova, ne znam, evo, pogledaj stanje hrvatske kulture, evo, od kazališta i tako, ti ne možeš ići u kazalištu, a da ne vidiš nemoral i sablaz. I to je puno gore za dušu od ono što naša braća na Bliskom istoku doživljavaju. Puno gore, apsolutno. A mi nismo svjesni. Dakle, ljudi moji, nužnost progona. Znate šta je još zanimljivo? Ovo mi je baš ono zanimljivo. Evo, upalite svoje sad, malo poslušajte, ovo će biti zanimljivo. Naše društvo zapadno, znate koga proganja? Progon se događa u društvima koji su izrazito zli, na primjer, za vrijeme nacizma. Ti da si bio javni katolik, ideš u zatvor. Ne samo katolik, nego bilo ko. Dakle, to su izrazito zla društva. Tamo će biti progon. A znate gdje također se vidi? U društvima koji nisu izraziti zla, ali imamo izrazito, neobično, dobre kršćane. Dakle, u diktaturama, u totalitarizmu, na primjer, za vrijeme Jugoslavije, ti da si nešto rekao Stepincu, da si malo izišao iz onog obrasca ponašanja, ideš u zatvor. Moj rođak, Ivan Torudić, 1988. sa 18 godina osuđena, 3,5 godina zatvor, zato što je dijelio Stepinčeve slike u Sjemeništu, gore u Srednjoj Bosni, dakle on je dolje iz Hercegovine, 3,5 godine zatvor. To je bilo neobično, okrutno, zločinačka država. Okay? I dovoljno da si bio malo kršćanin, malo izraziti, ideš u progon.
Sada da dijeliš slike Stepinčeva neće ništa dogoditi. Sada da budeš progonjen moraš biti izrazito neobično dobar kršćan. Zato za većina nas nemo straha. Nemo straha. Jer, nažalost, većina smo linija manjeg otpora. Nećemo iskakati iz tračnice. Ali ako iskačeš iz tračnice, watch out, imat ćeš probleme. Vidite, ovo je malo nezgodna tema za nas sve. Pa čujemo dosta ljudi, pa dobro, dovoljno da ne činim zlo. Nije. Šta bi trebalo da budemo progonjeni danas u Europi, u Hrvatskoj? Da itekako iskačemo iz tračnice. Da vičemo poput Ivana Krstitelja. Da upiremo prst na zlo zbog nepravednosti. E to, ta ćeš ima progon pravi. Zato naše društvo, znate koje naše društvo proganja? Svece i velike, velike, velike grešnike. Ok? Zašto društvo, naše društvo proganja velike, velike, velike lopove i grešnike? Zato što oni otkrivaju, društvo ih gleda, op, ti si isto malo iskočio, aj, vrati se natrag, malo umanji zlo, da baš nije tako očito. Mi smo se svi zgražavali kad velike skandale izađu naši političari. A znate šta? Ima toliko korupcije kod nas. Toliko korupcije. Ne moramo se zgražavati kad jedan političar je, ne znam, mislim da svi prije nekoliko godina u zatvoru, ukroje milioni, možda i je. Sud će to sve reći, ali to je samo mikroslika makrosituacije. Zato fra Jozo Zovko, kad je ovdje bio, meni bilo simpatično, kad mi je rekao kad bi osuđen, jer on je isto iskakao iz tračnice. On je otvoreno, on je grmio, propovjedao na vještvo i kad je bio osuđen na 3 godine zatvor, dijelio je ćeliju sa ubojicom. 2 godine. Bio je u ćeliji sa ubojicom. Dakle, svećenik i ubojica. I to i društvo takve proganja. Velike, velike, velike grešnike, zato što isto ukazuje na grijeh sviju, samo oni su too much, pa aj, njega moramo za to. I ovaj isto, zbog njegove kreposti, on isto ukazuje. Zato crkva, odnosno svijet, voli mlakost. Sivo. A zato će Gospodin takve ispljuniti. Kako piše u knjigu Otkrivenje 3. Ok. Ok, na kraju. U progonstvu to moramo činiti iz ljubavi. Znate da god da kršćan je progonjen, on postane mrzitelj. Isto. Svi imamo taj problem. Svi imamo gnjev prema progoniteljima. Pa ja imam taj problem. Ja to priznajem. Ja se moram s tim boriti. Ja moram ljubiti onog mog progonitelja. Piše ovdje, i kad bi razdao sav svoj imutak, i kad bi predao tijelo svoje da se sažeže, a ljubav ne bi imao, ništa mi ne bi koristilo. Wow. Nisu svi mučenici. To što je neko trpio, ne znači da je mučenik za Krista. On to mora raditi u ljubavi. To što si doživio nepravdu od nekoga, ako nije u ljubavi, onda to nije Kristovo. Jer ja znam mnogi ljudi koji su doživjeli nepravdu, oni su prvi činili nepravdu prema drugima. Također, onaj koji je progonjen bi trebao biti ponizan. Znaš, Isus je bio ponizan. On je znao šta ga čeka, on je rekao u molitvi u Getsemani, ne ja, Gospod, neka mi moj ova čaša. Okay, to je poniznost. Okay, to je poniznost. I tri puta Isus molio da to prođe. Kaže, bdite i molite da ne padne tu napast. Duh je istina voljan, no tijelo je slabo. Opet po drugi put ode i pomoli se. Oče moj, ako nije moguće, ako je moguće da čaša mimoiđe, budi volja tvoja. Opet ih ostavi, pođe i pomoli se po treći put, ponavljajući iste riječi. 3 puta Isus rekao, i daj, oče, daj, molim te, nemoj. Ali, nakon 3 puta što je molio, Matej 26:46, on kaže, ustanite, hajdemo. Dakle, poniznost. Poniznost. Jer mi znamo i te kako izbjeći nekad. Ok, na kraju. Zadnje pitanje koje me zanima. Zašto je progonstvo blaženo?
Znaš zašto? Zato što Isus bio progonjen. Vrlo jednostavno. Ti kad si progonjen, ti kad trpiš radi imena njegovog ili radi pravednosti, ti si najsličniji Isusu. Najsličniji. To se zove sjedinjenje. Otkupiteljska patnja. Piše Kološanima 1.24. Radujem se sada dok trpim za vas i u svom tijelu dopunjam što nedostaje mukama Kristovim za tijelo njegovo za crkvu. Ok, vi se sad svi trebali skočiti i reći, molim, kako to? Ok, ovo je dosta teško razumjeti. Da ja svojom mukom dopunjam ono što je Isus napravio. Ma čekaj, ja sam mislio da je on sve napravio. Da je ovo savršena žrtva. Je savršena žrtva, ali njegovo tijelo, njegova crkva još treba doći do ispunjenja. I zato kad ti trpiš na jedan čudesan način, ti dopunjaš i gradiš njegovo tijelo, njegovu crkvu. Okay. Ja sam odlučio imati posebnu temu o patnji. Na zašto? Jer kad sam bio u Klajčevoj prije 2 tjedna, ja idem 2 puta godišnje na Klajčevoj, imam misu za djecu, obižem svu djecu. Pa pokušavam ih razveseliti. Ajme meni. I uhvatio sam samog sebe da sam izrekao jedan kliše. Samo prikaži. I neki 16-godišnjak koji ima leukemiju, koji je jedno 3 puta povratio dok sam bio kod njega, ona sestra mora doći, stavi vreću na ustanu. I ja sam se postio, mene bilo, mislim, ja nisam imao ništa njemu reći, nego prikaži. A stvar je tome što je to istina, samo ja sam otišao od onog 16-godišnjaka, ja se pitao, je li on uopće razumije što sam ja rekao? Pa je li ja uopće razumijem što znači prikaži? To je jedan katolički Freudian slip, jel? Prikaži, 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 prikaži. Kako prikazati? Mislim, to je to. I imate pravo vikat kad ti neki svećenik ili bilo kog, prikaži. I, šta onda ako prikažem? To će biti jako dobra tema. Ok, imat ćemo tu temu. Ne znamo će biti sljedeći tjedan, hoće biti. Ja ću to najaviti. I vjerujte mi, to je tako važno za razumjeti. I to mi je sinilo prije 2 tjedna, kad sam rekao malom nekim, što prikaži, on me gleda. Čelav, onako, mršav. Bože, mislim, ja ne znam je li on uopće živ još. To je bio onaj odjel, mislim, ne volim to reći, to je bio kao odjel smrti. Onaj najgori odjel. I izlazeći iz njega, ja sam razmišljao, pa ja ne znam šta sam ja sam tom mladiću rekao. Prikaži. Ali ja sam uvjeren, kad bi on znao i kad bi on razumio, kad bi mi svi razumili šta znači prikaži, ono što je on doživljavao na njegovom krevetu, nepokretan, ne može hodati od slabosti, od jada, od muke, napušten, nemam pojma, najsličniji je Isusu. Najsličniji. Ne možeš biti sličniji nego takav. Znate, koja je to snaga? To moramo shvatiti. Jer svi ćemo u jednom trenutku biti u takvom stanju. Svi. I da to je to dobro znat. Šta znači kad kažemo prikaži? Uglavnom, progonstvo je blaženo jer kad smo progonjeni, mi smo kao on. Mi smo a kad si ti kao on, onda si ti na pravom putu. Jer on je put, istina i život. Samo to je malo nezgodno kad se to događa. Jer to nema smisla kad se događa, jer cijeli svijet želi se osloboditi toga pod svakom cijenom, pa idemo kod gurua, pa idemo kod ove, pa čak bi se radije ubili. Vidite kako ovaj svijet ne može ovo progutati. Pa uvodimo eutanaziju. Da se ubijemo. Svijet ne može prihvatiti. I eutanazije kao kulturnjaci Ali kad ovo kažemo, svijet ovo samo može progoniti ili ispovraćati. Ne može drugo. Ne može progutiti ovo.
Ne može probaviti križ. I zato kod svi oni guru, a kad ideš, ti nećeš naći raspelo. Ma kakvi? Naći ćeš milosrdnog Isusa, svetog Antu, Gospu. A raspetog Isusa? Ne. Kaže Pavao, smatram u istinu, sve patnje sadašnjega vremena nisu ništa prema budućoj slavi koja se ima očitovati u nama. U nama. Ok, ključ je u nama. Ok, u nama. Znači, kad te neko pita, kad trpiš, kao što su pitali Joba, samo Job nije znao za Isusa, jadan, ono, ali je bio dobar. I pitaju tebe, e, prikaži, pa zar ti ne vidiš? Pa ajde eutanazija, ili ajde ublaži ovim putem ili onim putem. I neko će, pa kako ti znaš da ti nećeš izmaći Isusu i da je sve to blamaža i da ćeš ti izmaći njegovoj ruci? Znaš šta trebaš reći? Neću, jer ja sam njegova ruka. Okay? Ja sam njegov ud. Šta je Pavao ovdje rekao? Ti si tijelo Kristovo. Ti si ud Kristovo. Kad ti trpiš pogotovo, ti si dio njega. Ma nemaš šanse da to propadne. Ti si dio njega. To je smisao patnje. Samo ja ću to malo bolje objasniti kako bude ta tema. I onda kad ti to znaš, ti se čak možeš ismijavati sa progoniteljima. Ti možeš, ko Polikar, Polikar se smio, oni su ga ispekli, jel? Pa su rekao, daj, prevrći na drugu stranu, Sveti Lovro isto. Jer oni su ovo znali, oni su znali. I zato Pavao se smio. Pavao kaže u 1. Korinčanima, gdje je smrti pobjeda tvoja? Ha, ha, ha. Gdje je smrti žalac tvoj? On se ismijava s njima, jel? On kaže, kakav smrt? Jer jedino što ovaj svijet ima je smrt, neš drugo. A oni nisu skužili, Isus je uskrsnuo. A viš, ovo je nezgodna istina za tebe, zato što on ne zna je li Isus uopće bio povijesna osoba, ali je pravi ljevičar. Ja? Ok. Zato, ne boj se, Rimljani 8 kaže, uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, ni ikoji drugi stvor neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu, gospodinu našem. To je samo mogao reći čovjek koji zna da je dio njega. Da je njegov ud. I na kraju, na samom kraju, ja znam da je teško razumjeti blaženstvo. Zašto? Jer smo izgubili koncept vječnosti. Međutim, Isus nije ovo izgovorio uzaludno. Ako barem malo ovo ne izaziva u tebi, dok ovdje sjediš i dok živiš ovim životom i hodaš ovom zemljom, barem ako je malo Isus izazvao čežnju za kraljestvo, ako je, onda nova blaženstva stvarno ima smisla. Stvarno ima smisla. Evo ga, hvala lijepa.